Veliki pozdrav za sve gledatelje kanala Kripto Teme. Imam jednu veliku, veliku molbu i zato ostanite. Vraćamo se za 9 sekundi. Dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu ove luda godina za kripto i zato ako još niste, postanite subscriber ovog kanala. A ako želite onako duboko ući u priču zajedno sa svima nama, e onda svaku večer od 8 sati od ponedjeljka do petka imamo live streamove samo za Jumbo članove kanala. Ako niste Jumbo član, upravo ćete to postati. A moja molba danas za sve gledatelje koji su prije nekoliko dana zajedno sa mnom u ovom ovdje videu radili jednu brutalnu kripto istragu u koji smo u preko 3 sata zajedno pročešljali jedan projekt. Nevjerojatne stvari smo iskopali, nevjerojatne detalje, toliko puno sitnica i sada imam molbu za sve vas. Ja sam htio danas pogledati opet ispočetka početka ovaj video 3 sata i 10 minuta i popisati sve ono što smo iskopali, sve ono što ste vi iskopali, sve ono iz četa, sve ono što smo pričali, svaki detalj, svako partnerstvo, svakog velikana koji je uključen u tu priču, sve ono što smo iskopali. I ja kažem, ma čekaj, čekaj malo. A radije se bavi nekim drugim stvarima, važnijima za kanal, za portal. E, imamo 15 novih članaka na www.kriptoteme.io Toliko je toga i kažem, ajde zamoli sad sve ljude, sve ljude koji su zajedno istraživali ovaj projekt, večeras u 8 sati imamo live, ajde večeras zamoli ih, svatko ko je u ovom projektu iskopao neki važan detalj, večeras kad krenemo, samo neka ga napiše ponovo u chat i popisat ćemo ih sve zajedno. Da ne ulazim sada 3 sata u detalj ovaj, detalj onaj, da ne bi što propustio, da ne bi nešto preskočio, jer zaista je bilo puno, puno toga. Mislim da će onda biti puno lakše, doslovno u 5 minuta ćemo popisati apsolutno sve i da ćemo sa tim materijalom sastaviti jedan lijepi post za sve one koji možda uopće ne svačaju, ovaj zašto je ovaj projekt dobar, što je ovdje dobro što je to nas oduševilo, zašto mislimo da je neke stvari da su idealne gdje bi nas mogli odvesti, tako da to je ta kripto istraga, 3 sata 10 minuta svi vi koji ste je gledali eto, bit će mi čast i zadovoljstvo večeras da za mi se pridružite u 8 sati u live streamu samo za džambo članove, da još jednom prođemo i tu temu i mnoge druge teme bit će zanimljivo pa svakako pozivam, chat već sada funkcionira, već sada možete ući u live, ali nemojte sad otvarati te teme koje što je što iskopao, to ćemo sve za večeras, da bude sve u isto vrijeme da to popišemo i da možemo ići dalje. Eto ga, hvala vam najljepše i gledamo se tokom dana još.